Došao je u sahihu kod muslima da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, svaki čovjek će biti u hladu njegove sadake na sudnjem danu. Dok se, kaže, ne presudi među ljudima. Tvoja sadaka koju je izdao, to ti pravi hlad, dok se ne završi obračun. Pa sve što si dao, naći ćeš. Iako si to zaboravio, sve što si kazao, lijepu riječ koju si kao osmije, koji si mogao vidjeti na tvome licu, naći što kao sadaku, iako je to čovjek zaboravio. Ah, sahumahu anesu. Allah je to zabilježio, iako se on to zaboravio. Pa će čovjek, znači, svoja dobra djela naći kod uzvišenog Allaha, tebarake, o teatru.